Ja sam dolazio ovdje jer sam volio tenis, dolazio sam jer je tu bilo imena koji su bili značajni ne samo za tenis u Umagu, značajni ljudi za tenis u svijetu. Ja volim inače istarsku kuhinju, volim mediteransku kuhinju, ali najviše volim svježu ribu. Pa ne znam tko normalan Istru ne voli, a kad kažete Istra, osim asocijacija na tenis, svi pomisle na sjajnu kuhinju. Ja sam ovdje prošla nekoliko edukacijskih programa, kao što su bila istarska vina, istarska ulja i deficit koji imam, to je priča s tartufima i odlučila sam to popraviti ove godine i savladati koliko mogu i taj dio, a onda ponavljati jer ponavljanje je majka mudrosti. Igrali smo tenis u Pazinu, tenis i onda smo skužili da je to neki bolji turnir nego u Pazinu, pa smo došli tu. A usput ćemo nešto zasvirati. Na ATP-u nisam bio do sada, a u Umagu sam bio. Ja sam kroz Umag prošao, a na ATP-u sam također prvi put i fenomenalno je ovdje. Već vidim da se večeras sprema prava fešta.